Gabriel Dejak, načelnik stožera civilne zaštite grada Svete Nedelje. Evo, danas smo se okupili ovdje u novo uređenom prostoru civilne zaštite grada Svete Nedelje u Orešju, povodom održavanja dana civilne zaštite koje je na današnji dan. Ujedno smo prošli i nekakve aktivnosti koje ćemo provoditi u 2024. To je od pripreme same vježbe koja će biti sada na proljeće kada bi osposobili nove članove civilne zaštite. Danas smo i odredili dan otvorenih vrata i očekujemo da zainteresirani građani se jave ovo danas do 16 sati ili putem maila u idućih tjedan dana, onda ćemo napraviti analizu stanja operativnih snaga i pripremiti ih za daljnje aktivnosti koje nas očekuju.